Quanto? Nato, sono mio. Vale. Eccolo, la pensa. Devo sempre, vai, Ne, Točno je mjesec dana kako su u Širokom Brijegu ispred tvrtke Lijanović d.o.o. krenuli prosvjedi ovdašnjih, nekadašnjih, još uvijek aktualnih radnika ove firme. A ovaj događaj koji ste prethodno vidjeli u našoj današnjoj snimci zbio se baš danas, mjesec dana nakon što su krenuli prosvjedi. A o čemu se konkretno radi, reći će nam nešto više gospodin Ivan Grpeš. Evo kako znate, mi ovo blokiramo dok svoji neisplaćenih plaća. I nemamo ništa protiv da bilo ko radi, samo da naše novce isplati. Oni su pokušali jutros, a prevare, oni samo navikli na prevare, na prevare nas. Ujtici ponudili nam po 20.000 maraka mjesečno da nam isplaćuju, znači isplatili nam možda za 5-6 godina. Nešto mi nismo pristali. Ali se vidimo sad zbog čega su to stavili uopće, nisu imali namjer da ni to dati, nego samo da nas prevare i da utjeraju sirovine, da počnu raditi, vidiš kako, htjeli su ući praktički na sve. Da riješi ovom novom vlasniku, o kojem se već danima ovdje diskutira u Širokom Brijegu, koji dolazi iz Turske, jel? Da, da, eto, to je bio gospodin sad, ja, riječ je sad. Da, i što dalje možemo očekivati, kakvi su vaši planovi? Što mi ostaje dalje pismo. Ja sam kontaktirao neke odvjetnike, broj jedan on nema dozvolu, njemu još nije dala porezna uprava, nego dozvolu za rad. Broj dva, sve pod hipotekom, svi stroji pod hipotekom. Ako smo goni zakon, znači zakonski nema niko pravo raspolagati sa strojima. Znači to je banka, hipobanka, pod hipotekom, hipobanka. Znači ne bi smio pod zakonski nikom dati, ni u najam, ni pod najam. Pusti! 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 Pusti